dok neki u fotelji vide zastario komad namještaja, odnosno nepraktičan i suvišan dio sjedeće garniture za dnevni boravak, za druge je ona ugodan naslonjač, pa čak i iznimna vrijednost koja svojim izgledom oplemenjuje prostor. Odabir različitih komada pokućstva daje najbolje elemente za dizajniranje ugodne dnevne sobe. Fotelje su tu kako bi upotpunile izgled dnevne sobe. One razbijaju monotoniju dnevnog boravka i pružaju mogućnost življeg zaigranijeg rasporeda pokućstva u dnevnoj sobi. Fotelje su nekad bile neizostavni dio doma, no danas se ljudi odlučuju za kutne garniture ili pak dvosjede u dodatku s kakvim tabureom. Za one koji pak vole hedonistički gledati televiziju i pomalo posesivno zahtijevaju samo svoj komad namještaja za odmor, fotelje su i dalje broj 1. Nekad su se one kupovale izričito u kombinaciji sa sjedećom garniturom, ali danas više nema pravila. Kupuju i zasebno i sa garniturama, ovisi zapravo koja namjena im je. Da li je to više uređenje nekakvog unutrašnjeg prostora ili poslovnog prostora. Danas ima dosta tih fotelja sa nekakvim raznim funkcijama, od relax funkcija do namještanja samog sjedišta, da li pliće ili dublje ili samih rukonaslona. Tako da opet nema pravila, u principu možda više sa tim relax funkcijama za nekakav odmor i ugodu. Kada čujemo riječ fotelja, prva asocijacija nam je nešto smeđe, kožno i udobno, no velikih dimenzija. Međutim, na današnjem tržištu postoji varijacija fotelja od materijala do boje, pa i dimenzija. Dimenzije variraju od nekih većih dimenzija preko recimo metar do nekih manjih dimenzija. Ljudi opet znači ovisno o svom prostoru i o tome šta im treba kupuju da li veće ili manje dimenzije tih samih fotelja. Svaka garnitura ima svoj određeni dizajn koji prati i fotelja. Znači, bilo to nekakvim kutnim varijantima, trosjedima, dvosjedima, uvijek se nalazi znači, po tom dizajnu i takva fotelja, uglavnom su modernijih linija. Danas se nudi jako veliki izbor štofova i kože, znači veliki izbor palete štofa i kože, uglavnom su modernijeg dizajna. Te fotelje i ljudi preferiraju boje još uvijek nekako crno, bijele, smeđe, čak i na crveno se usude. U principu ovisi kakav im je dizajn samog interijera. U uređenju cijelog dnevnog boravka fotelje ne moraju biti kombinirane sa sjedećom garniturom, ali njihova boja trebala bi odgovarati boji zavjesa, tapeta ili zidova. Ako vam fotelja služi isključivo za gledanje televizije, ona bi trebala biti udaljena ovisno o veličini televizora, odnosno otprilike 2,5 metra za potpuno uživanje. Osim tog, pojedinačne funkcije određenih komada namještaja, pa tako i fotelje, ne bi trebale narušavati funkcionalnost cijelog prostora. Zato bi bilo idealno da postoji zamječnjena linija široka 90 cm koja omogućuje slobodno kretanje od jedne zone prema drugoj. Zbog njihove korisnosti i svakodnevne dostupnosti sve više ljudi traži masažne ili relax fotelje. Osim što variraju u dizajnu, masažne fotelje razlikuju se i prema vrsti masaža, programima i opcijama koje nude, a ovisno o tome razlikuju se i po cijeni. U Interijer centru Solidum postoji veliki izbor fotelja, od onih u raskošnom baroknom stilu koje se mogu pronaći u dućanu Stiles, udobnih i multifunkcionalnih u Qualisu, te cvjetnih i romantičnih u Altu. Posebno bismo izdvojili fotelje brenda Quadra. Osim velikog izbora raznovrsnih dizajna, materijala i boja fotelja, Quadra je početkom ove godine na najvećem svjetskom sajmu namještaja IMM Köln prepoznata po kvaliteti i inovativnom dizajnu proizvoda. Osim dobro poznate raskopne sofe Revolve, iznimno veliki uspjeh polučila je kolekcija Triangle, koju čine dvosjed i naslonjač. Istaknuta kristalna forma Triangle naslonjača omekšana je udobnim punjenjem, ostvarujući savršen spoj karakterne forme i potrebne mekoće za ugodu sjedenja. Triangle je odličan izbor za poslovne salone, a istovremeno i pravo utočište za neformalno i opušteno sjedenje. Sada kada smo vas uputili u raznoliki izbor fotelja, preostaje samo da se prvom prilikom i vi uputite u Interijer centar Solidum i odaberete svoju novu centralnu točku uživanja.